novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Ja sam Katarina Varenica, ovo su Novi valovi dobrote, emisija sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Četvrtkom je uobičajeno da su nam u fokusu nacionalne manjine, a danas vam predstavljamo Romski edukacijsko-kulturni centar. A moja je gošća, koordinatorica tog centra, Ivona Beus Richembergh. Dobar vam dan i dobrodošli. Hvala na pozivu i dobar dan. Romski edukacijsko-kulturni centar otvoren je nekako početkom ove godine u Noći muzeja, a sama Noć muzeja otvorena je evo u romskom centru Kali Sara i to je bilo dosta znakovito, ali o kakvoj je instituciji riječ kada govorimo o Romskom edukacijsko-kulturnom centru? Pa, prije svega da naglasim da je to bio veliki kompliment od strane Hrvatskog muzejskog društva što su nas eto na samom početku prepoznali kao nekako buduće mjesto kulture, tako da je upravo od njih i potekao taj prijedlog da se otvori Noć muzeja u noći otvaranja Romskog edukacijskog kulturnog centra. Do institucije nama treba još malo vremena. Naime, Savez Roma u Republici Hrvatskoj Kali Sara posljednjih 15 godina upravo neprekidno i uporno radi na obrazovanju, izdavaštvu, promicanju romskog jezika kao elementa romske kulture. I bilo otvaranje ovakvog jednog prostora je bio jedan logičan nastavak svih tih silnih aktivnosti i upravo smo i došli tako na ideju da se predstavi i postavi jedan prostor koji ne mislim samo na zidove, nego prostor općenito koji će biti komunikacijski kanal prema i Romima i ostalim narodima kojih zanima u stvari istina o Romima i u povijesnom i u kulturološkom smislu. Imate puno posla pred sobom i puno predrasuda za razbiti. Kad kažemo kulturno-edukacijski centar, jasno nam je nekako iz te sintagme o čemu se radi, ali evo za naše slušatelje možete reći koje aktivnosti su se provodile, koje planirate provoditi u tom centru. Na samom početku smo u stvari otvorili naš centar sa postavom jedne velike izložbe koja u stvari nema kraj, a to je izložba o velikim Romima, zovemo je tragovima romske kulture, a kolokvijalno zovemo romski velikani. Dakle, mi neprekidno tragamo za Romima i Romkinjama koji su u svijetu i umjetnosti i kulture i sporta i znanosti ostavili veliki trag i na neki način doprinijeli razvoju svjetskog društva, ako tako možemo govoriti. Za neke se zna za njihovo romsko porijeklo, ali za neke se ne zna. U monografiji smo nekih 40 osoba takih otkrili na novo, ali ova izložba raste, jer neprekidno dobivamo nekakve nove podatke o ljudima koji su bili romskog porijekla, a bili su vrlo značajni u evo, razvoju dakle, svjetskog društva. Neki pjevači su nam dosta poznati i podaci o njima se mogu pronaći na internetu. Neke romske velikane, kako biste vi rekli, ne možemo uopće zguglati. Na koji način vi dolazite do podataka? Pa, dakle, dolazimo do podataka na način da ne samo da guglamo, nego da razgovaramo. Ako vidimo negdje nekakav moment, onda imamo i dakle, u našim redovima i povjesničare i ljude koji se bave povješću umjetnosti, dakle neprekidno, a i raspitujemo se, tako da ono što se lijepo što se događa da na samoj izložbi budući je bilo dosta novinara i dosta kulturnjaka su nam rekli, a znate imate još ovoga i ovog glazbenika i ovog umjetnika i onda mi to zapisujemo bukvalno na nekakvom papiriću i onda idemo u potragu i to je u stvari jedan lijepi rad ili filigranski rad i mislim da ćemo imati još puno godina rada da dođemo do sviju, jel?
Sada kada ste spomenuli novinare, pada mi na pamet medijsko izvješćivanje o romskoj nacionalnoj manjini. Ne znam hoću li biti pristrana, ali meni se nekako čini da u posljednje vrijeme ono je zapravo nekako pozitivno obojano i izvlače se na svjetlo dana pozitivni primjeri. Ne znam kako se to iz vaše perspektive čini, jer izvještavanje o Romima više nije svedeno samo na incidente koji se događaju evo i u većinskom pa i u romskom narodu. Tako je, dakle, to su u stvari detalji koje govore i o zrelosti hrvatskog društva. Mi stvarno imamo sreću da u Republici Hrvatskoj se sve više pozornosti posvećuje afirmaciji Roma i romske nacionalne manjine. Možemo zahvaliti to i jakoj organizaciji, jakim političkim liderima, ali i sve češćem i sve većem broju ljudi koji s ponosom nose svoj romski identitet, a s druge strane rade stvari koje su za društveno dobro, da li u području kulture ili nekakvog poduzetništva. Dakle, stvari se mijenjaju i to je i vaš medij, moram vam pohvaliti i zahvaliti što ste dio te jedne pozitivne, lijepe priče koja u stvari govori o bogatstvu hrvatskog pluralističkog društva, odnosno o bogatstvu romske nacionalne manjine. Upravo pozitivne priče su odlične za razbijanje predrasuda i za međusobno bolje upoznavanje, a to je cilj, pretpostavljam, i Romskog edukacijsko-kulturnog centra. Je li on namijenjen samo romskoj nacionalnoj manjini ili nama većinskom stanovništvu? Apsolutno svima. Dakle, raditi programe samo za Rome, nastavljanje getoizacije, pa taman i na način da to bude elitistički ili kulturni. Dakle, svi naši programi, svi naši planovi se vezuju upravo za integraciju, za međusobno upoznavanje. Dakle, nakon ove prve izložbe mi smo već napravili i drugu izložbu, izložbu romske umjetnice Talite Jašarevski. To je prvi put u našim prostorima u Hrvatskoj je jedna mlada autorica romskog hrvatskog porijekla imala izložbu i već ti posjetitelji mogli ste vidjeti, dakle, da su bili upravo ljudi iz nekakvog kulturnog miljeja. I mi uopće ne postavljamo nekakve uvjete romskog ili neromskog podrijetla. Nakon tih izložba mi smo imali i nekoliko tribina i promociju knjige. Velika izdavačka kuća VBZ nam je odmah nekoliko tjedana nakon otvaranja ponudila zajedničku promociju knjige velikog mađarskog romskog pisca Lakatoša, koji je napisao jedan prekrasan roman kojeg uspoređuju sa Markezovih 100 godina samoće, ali u tom nekakvom evropskom kontekstu. Sa Centrom za toleranciju smo prije dva tjedna imali promociju knjige Jasmin Domaš, Kadišl i Nebeski putnici, dakle o stradanju židovskog naroda, s druge strane doprinosu Židova hrvatskoj kulturi, pa onda doprinosu i Roma. Tako da upravo idemo u suradnju sa svima, dakle i sa nacionalnim manjinama, ali i sa većinskim narodom, jer mislim da je formula u tome da se neprekidno upoznajemo, da razmjenjujemo svoje i običaje i tradiciju, jel to kulturno bogatstvo, jel poznavajući se mi ćemo se u stvari i lakše sporazumjeti oko nekih problema. Dakle, Romski kulturno-edukacijski centar mogao bi postati i nadamo se da hoće jedan novi kulturni punkt u gradu Zagrebu, a gdje vas se može pronaći i kakvi su vam prostori? Pa ja bih voljela da nas posjetite jednog dana i da snimite naš prostor. Mi smo u ulici Pavla Haca u jednom prekrasnom dvorišnom prostoru. Tu su i prostori našeg saveza, tu je i naša središnja knjižnica Roma koju mi smatramo najljepšom u Europi, a i mnogi strani gosti su nam to rekli. I tu je Romski edukacijsko-kulturni centar koji u svom sastavu ima, dakle, tu malenu galeriju, ima to svoj edukativni prostor gdje već planiramo seminare, tečajeve, savjetovalište, i tu je naša radiostanica Radio Kalisara Hrvatska. Dragi slušatelji, ovo je emisija Novi valovi dobrote. O svem ovom nabrojanom još ćemo malo detaljnije u nastavku. Sada je vrijeme za kratku glazbenu stanku. Ostanite svakako uz HKR. Novi valovi dobrote.
Nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote u kojoj vam danas predstavljamo Romski edukacijsko-kulturni centar, a moja je gošća koordinatorica tog centra Ivona Beus Richemberg. Evo, govorili smo u prvom dijelu emisije o aktivnostima, o nekim aktivnostima koje su provedene u centru u ovom kratkom razdoblju, zapravo od početka godine. Imate li još neke planove za budućnost, kako ćete predstaviti romsku kulturu? Ona nam je, kao što rekao smo, evo, tek površno poznata, skloniji smo ovim drugim predrasudama, i to je ljudski, da zapravo kad nam netko spomene Roma ili kad vidimo Roma, da ne pomislimo odmah na kulturu, odnosno vjerojatno neki ne pomisle nikako na kulturu. E kako sada spojiti Rome i kulturu i to prezentirati, evo, i nama većinskom stanovništvu, a i njima samima? Mi smo već počeli s tim, dakle, obilježili smo 21. svibnja, koji je poznat kao Svjetski dan kulturne raznolikosti za dijalog i razvoj. Dakle, to je službeno ime tog dana. Na taj način smo htjeli jednom tribinom, jednim razgovorom, tribina se zvala Romi jedinstveni i inspirativni, pokazati da je ogromno bogatstvo kulturne baštine Roma, no isto tako smo postavili jedno pitanje koliko su oni autorizirali svoj doprinos, a nisu autorizirali. Dakle, ako smatramo svjetsku kulturu velikom rijekom koje se slivaju sve kulture ovog svijeta, onda su Romi bili najvelikodušniji narod, jer su oni naprosto stvarali, a netko drugi je možda to i potpisao. Tako da smo tom prvom tribinom samo otvarali nekakva pitanja o doprinosu Roma u glazbi, u džezu, u flamenku, dakle govorimo sad već i o plesu, o utjecaju na dizajn, na modu, i u tom smislu ćemo ići dalje, ićemo svaku umjetnost pomalo ćemo otvarati i pokazivati, prikazivati upravo romski doprinos koji je u stvari bio anoniman. Ali negdje se može prepoznati i ljude uglavnom oduševi takva priča, jer svi znamo za flamenko, vraćam se na njega, ali u stvari je to bila priča o patnji andaluzijskih Roma koji nisu mogli svoj teški život, bili su na granici ropstva, drugačije pokazati nego plešući na ulici. Tako su opisivali i rad u rudniku, i siromaštvo, i glad, i bolest. Iz Andaluzije se taj ples lagano penjao do Madrida, prvo rubno, a onda je danas postalo, evo, svjetska baština, zaštićena svih mogućih velikih kulturnih kuća, odnosno institucija. Dakle, to je samo jedan primjer doprinosa Roma. Ako govorimo o modi, upravo hipi pokret i hipi moda ili današnji taj nekakav veseli stil opet potiče od nekakve romske estetike. U svakom slučaju imamo puno posla, planiramo raditi i radionice, igraonice, tako da lagano uđemo u taj svijet koji je u stvari tajan. Da. Zanimljivo je zapravo sad dok vas slušam kako uvijek iz tih nekih najvećih patnji nastanu neka najljepša umjetnička djela, i evo možda ovakvi fenomeni poput flamenka, zapravo o tome vrlo malo znamo. Ali da bismo znali više moramo se stalno educirati. Hoćete li vi kao centar uključiti i mlade obrazovane Rome? Svjesni smo da ih, hvala Bogu, svakim danom ima sve više i da nekako ustraju na obrazovanju. Hoćete li ih uključiti u svoj rad, jer oni su zapravo izvrstan primjer i drugim Romima koji se tek trebaju početi obrazovati kako zapravo promijeniti svoj život, a opet s druge strane zadržati svoj identitet. Tako je, dakle, oni su već uključeni, oni su već dio naše suradničke mreže, oni već osmišljavaju svoje programe, ili točnije ono što volim čuti od njih, pomalo i zahtjeve. Dakle, oni žele napraviti program u kojem će se oni dobro osjećati. Jedan student i moj dragi suradnik David je rekao, znaš, ja više ne želim biti samo poziva na nekakva događanja, ja želim nešto i napraviti. I upravo sad, eto, ima jedan mali, lijepi zadatak da osmisli projekt
koji će biti vezan za njegovu struku, ali i za aktivnosti našeg Romskog edukacijskog kulturnog centra, a i za naselja u kojem on živi i, i naravno zajednici kojoj pripada. Tako da su oni stalno s nama, pokušavamo prenijeti sva znanja i vještine, ali isto tako i dobro ih osluškivati u njihovim interesima i potrebama. Sada kada smo kod obrazovanja, znamo da dobar dio romske nacionalne manjine nema kod kuće uvjete za učenje. Je li vaš prostor otvoren i za takve potrebe njihove, mogu li doći tamo i izdvojiti neko vrijeme? Da, što se tiče Zagreba, to nije nikakav problem, dakle stvar je dogovora i to su otvoreni prostori uopće za i učenike i studente i o tome se i radi, ali ne samo u smislu nekakvih učionica, nego u planu su nama stvarno pomoći u učenju, pomoći u pripremanju mature, pogotovo što se tiče recimo hrvatskog jezika, savjetovališta. Danas mladi ljudi, općenito svi mladi ljudi, ne samo Romi, imaju jako puno upitnika, jako je teško, vremena su teška, nakon COVID krize vidite da imamo još više nekakvih pitanja i problema koje moramo postavljati i u tom smislu Romski edukacijsko-kulturni centar priprema programe gdje bi prvo čuli ta pitanja, a onda početi rješavati u smislu nekakvih razgovora, savjetovališta, dolazaka nekih stručnih osoba koji bi naravno mogli pomoći mladima da opstanu na tom putu obrazovanja i rada. I mi inače u Savezu Kali Sara imamo studente koji i rade i studiraju i oni su vrlo važni u našem sustavu, jer mi bez njih već papamo malo i ne možemo. Da, onda mladima svijet ostaje. Rekli ste da je centar otvoren svima, aktivnosti koje se tamo događaju su i za većinsko stanovništvo i za Rome. Mene zanima, evo, kako je romska nacionalna manjina reagirala na ova događanja koja smo spomenuli, na ovu izložbu, jesu li došli, jesu li vas posjetili, jesu li se i oni sami možda iznenadili za, evo, da su pripadnici njihovog naroda, znaju li oni dovoljno o svojoj kulturi? Pa, na to pitanje, to mi je već nekoliko puta postavljeno pitanje, a onda ja malo bezobrazno odgovaram protu pitanje, da li mi Hrvati znamo dovoljno svoje. Tako. Dakle, sad zamislite kad 1000 godina se nečiji kulturni identitet zatire kao što je romski, kolika je opasnost da se to ne zna. Dakle, to je isto jedna od naših malih misija da vratimo kulturu svakom čovjeku, dakle i Romu i ostalim ljudima, tako da u tom smislu su uvijek dobre i pozitivne reakcije, ali mi se bavimo onom ljepšom stranom priče. Dakle, mi stvarno kad pričamo o kulturi pričamo o lijepim stvarima kao što je stvaralaštvo. Na samom otvaranju ja sam gledala naše prijatelje, suradnike Rome. Veliki je ponos kad vidite izložbu, kad vidite taj lijepi prostor, kad vidite nekakav smisao, kad vidite budućnost, kad vidite ideju. Ali osobno najviše volim kad dođu učeničke grupe, bez obzira da li je riječ o romskoj ili neromskoj djeci, ali spomenut ću jednu učeničku grupu romske djece. Dakle, govorimo o nižim razredima osnovne škole, tu nema laganja, njihove reakcije tu nisu lažne, oni su dakle se fotografirali pokraj svakog portreta. Jedan dječak me pitao da li sam ja Romkinja, ja sam rekao da nisam, ali da volim Rome. Pitao me zašto volite Rome, ja sam rekao zato što su dobri ljudi, on je rekao ja sam Rom. Dakle, to je bilo nešto prekrasno, oni su bili, sve smo ih strpali u naš mali radijski studio da uđu u radio, davali su izjave i ta pozitivna reakcija je nešto što nas uvijek veseli. Obično kažem da u naš prostor ljudi dođu znatiželjni, a da je naša želja da izađu zadovoljni i da se vrate i vraćaju se. Dolaze i na promocije i na tribine i već sad smo pomalo navikli na te informacije i ako recimo 2 tjedna ništa nismo napravili, već zovu šta će novoga biti. Sada ste spomenuli radio i ovog malog radoznalog budućeg novinara, vjerujem. Može li radio pomoći u djelovanju Romskog edukacijsko-kulturnog centra? Evo, možda se i tamo neki mladi Romi prekvalificiraju u buduće novinare. I kako uopće funkcionira radio? Radio je za sad internet
internetski i sada mi slažemo i programsku šemu i što je još važnije naše suradnike. Inače, što se tiče svih naših aktivnosti, želimo u blizini što više tih mladih Roma koji negdje traže svoj profesionalni put ili barem mogućnost da usavrše svoje vještine. Tako da na jesen počinje, baš onako što bi se reklo, ozbiljni program na radiju i to je nama jako važno u smislu stvaranja jednog medijskog prostora gdje će Romi stvarati informacije o Romima. Jer je dosta dugo su netko drugi pisao, pričao o Romima, a oni sami nisu. No, u Savezu Kali Sara već 6 godina funkcionira izuzetno dobro časopis Pralipen, pa i portal Pralipen, i on je podigao ljestvicu visoko glasila nacionalnih manjina iz te redakcije, pa sada ojačano sa radijskim stručnjacima, mi krećemo na osmišljavanje radijskog programa. Ja se nadam da ćemo i u vama imati saveznike i stručnu pomoć. Mi vjerujemo da hoćete. A onda krećemo lagano, razmišljamo i o televiziji da bi u jednom trenutku mogli reći da imamo romsku informativnu mrežu. Evo, to bi bilo zaista lijepo i želimo vam puno sreće, treba će vam. Hvala. Ali nije nemoguće. Kada je riječ o romskoj nacionalnoj manjini, ma i o većinskom stanovništvu, uvijek je u Zagrebu neidealna, ali puno bolja situacija nego u drugim krajevima Hrvatske. Može li Romski edukacijsko-kulturni centar nekako svoje djelovanje proširiti u ona područja gdje žive Romi, a gdje situacija nije tako dobra kao u Zagrebu? Naši svi programi su napravljeni na način da budu mobilni. Jel? Dakle, vi izložbu možete postaviti gdje ima i minimalnih uvjeta. Možete koncert, tribinu. Ali ako postoji bilo kakav interes od strane lokalne sredine, mi možemo doći. Tu moram naglasiti da su vrlo, vrlo važna i lokalna samouprava. Dakle, ne govorimo samo o pripadnicima romske nacionalne manjine negdje na terenu, u smislu, ne znam, Međimurske, Varaždinske ili Osječko-baranjske županije. Tu treba mala pomoć i suradnja i lokalne sredine, u smislu i lokalne samouprave, i ako bude bilo kakav interes, a već nekakvi preliminarni dogovori postoje, svi ovi programi koje sam navela, pa i ovi sljedeći koji dolaze, neće biti nikakav problem, jer to, tvrdim, Romski edukacijsko-kulturni centar nisu zidovi i lijepe stolice, nego ljudi i sadržaj. I u tom smislu je nama nebo granica. A što je vas osobno dovelo u Romsko edukacijsko-kulturni centar? Nekoliko godina prije nego što ste postali uopće koordinatorica, bili ste autorica projekta Romi aktivni građani. Kako to, evo, da vas je zainteresirala upravo ova nacionalna manjina? Pa, mislim, sad moram krenuti stvarno daleko. Prije 15... Zato sam ja to ostavila za kraj. prije 15 godina sam sudjelovala, bila sam pozvana na skupštinu jedne male udruge koja se zvala Kali Sara, i ja to često spominjem, i onda sam vidjela čovjeka koji drži riječnik u ruci. To je bio Veljko Kajtazi i on je donio svoj vlastiti romsko-hrvatski riječnik. Budući sam politologinja po struci, ja sam odmah rekla, ovaj čovjek ima viziju. Mm-hmm. I dakle, vrlo brzo smo mi ne samo upoznali tu viziju, nego smo vidjeli tu silnu energiju i taj pravac koji je bio potpuno pravilan, a to je riječ, dakle, obrazovanje, kulturni identitet kroz jezik. Dakle, to je ono što je tada mala Kali Sara uporno spominjala, i na taj način je počela stvarati mrežu zajedništva, jer Romima treba i njihovo zajedništvo. U tim mojim politološkim poslovima sam neprekidno pružala podršku. Mislim da snaga hrvatskog društva je u stvari i u toj njegovom pluralizmu i u iskrenoj podršci nacionalnim i svim ostalim manjinama. I onda smo se, svako malo smo na neki način surađivali, da bi u jednom trenutku došli smo na ideju da napravim upravo taj seminar koji se zvao Romi aktivni građani. Jer mislim da Romi ne samo da zaslužuju, nego je nužno potrebno njihovo političko aktiviranje, organiziranje. I mislim da, evo, mi politolozi, ljudi koji smo se bavili tim poslovima, možemo pomoći u onome famoznom know-how, pa će oni posložiti program.
taj seminar je bio meni jedno od najljepših poslovnih iskustava, zato što sam stekla divne kontakte. Upravo smo počeli na pravi način, s puno povjerenja, poštovanja i podrške, i onda je u razvijanju ideje Romskog edukacijskog kulturnog centra je eto i moje ime izašlo kao osobe koja može to potaknuti. Vjerujte mi da čim su i kolege i ljudi s terena Romi čuli da ću eto početi s tim modelom, dobila sam punu podršku i to meni puno znači. Ja uvijek u ovim emisijama kada nam je u fokusu romska nacionalna manjina kažem, ako smo ovom emisijom razbili predrasudu kod samo jednog čovjeka, uspjeli smo, ali evo vas kao osobu koja aktivno radi s romskom nacionalnom manjinom, opet ću pitati što mi svi kao pripadnici većinskog naroda možemo učiniti da romskoj ili bilo kojoj drugoj nacionalnoj manjini bude bolje. Prvo, treba u stvari, moramo se upoznati. Dakle, upoznati Rome, poznati tradiciju, običaje, povijest, čak i onim teškim momentima, i tu povijest trebamo. Otvoriti svoju dušu i srce, dakle bez ovih filtera, bez nekakvih nametnutih stereotipa, je početak upoznavanja i prepoznavanja svakog čovjeka. A Rom znači čovjek. Rom znači čovjek, a dragi slušatelji, mi smo za danas gotovi, ali nova tema očekuje nas u četvrtak kada će doći vaša kolegica iz Središnje knjižnice Roma, dakle u četvrtak Novi valovi dobrote u 13.15. Za danas smo gotovi, vama gospođo Beus Richembergh, hvala lijepa na dolasku i želimo vam puno uspjeha, pratit ćemo i dalje ove vaše projekte. Hvala vam lijepo. Dragi slušatelji, toliko u današnjoj emisiji koju su za vas ostvarili novinar Domagoj Pejić, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica, uredila i vodila Katarina Varenica. Svako vam dobro i do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.